Dobar dan svima, još jednom. Prije nego što započnemo, evo odmah ću podijeliti kompletan screen. Stavit ćemo prezentaciju. I dakle, tema danas nam je statičke i dinamičke karakteristike elemenata sustava automatskog upravljanja. To je dakle nastavak na prošlotjednu temu gdje smo obradili osnovne pojmove i podjelu sustava automatskog upravljanja. Dakle, isto tako kompletan sadržaj se nalazi u poglavljima 2 i 9.1 knjige osnove automatike, ali u drugom poglavlju postoji gradivo koje se ne obrađuje, a to su frekvencijske karakteristike i opis varijabla na stanju. Ove frekvencijske karakteristike ćemo obraditi nešto kasnije, i to kroz neka druga poglavlja, konkretno četvrto, a opis varijabla stanja ne radimo na ovom predmetu. Ja ću ukratko u temi modeliranje elemenata sustava koja kreće idući tjedan objasniti što to je, ali nećemo na ovom predmetu to koristiti. Što se tiče današnjeg predavanja, dakle, tu je ovih nekakvih pet tema. Prvo ćemo se dotaknuti matematičkog opisa i karakteristika linearnih kontinuiranih elemenata. Prošli tjedan smo zaključili temeljem one funkcionalne sheme ili funkcijske sheme sustava automatskog upravljanja da je potreban taj matematički opis kako bi mogli napraviti analizu i sintezu našeg regulacijskog sustava. Pa ćemo pričati malo o linearizaciji nelinearnih karakteristika i ključnim pojmovima za današnje predavanje koji su impulsna prijelazna, odnosno prijelazna funkcija, te prijenosna funkcija. To je nešto što će se provlačiti dalje kroz čitav predmet, pogotovo ova prijenosna funkcija, i to je nešto što danas moramo slagati. Na kraju Laplaceova transformacija kao jedan od matematičkih alata za rješavanje diferencijalnih jednadžbi. Kratko ćemo proći kroz to da vidite kako funkcionira, a kroz vježbe ćete proći još neke primjere. Dakle, da krenemo s matematičkim opisom, to je, već smo rekli, prošli put potrebno da bi se mogla obaviti analiza i sinteza regulacijskog sustava, i u tom matematičkom opisu kriju nam se takozvane statičke i dinamičke karakteristike svakog elementa posebno, a možemo pričati i o sustavu u cjelini. Dinamičke karakteristike kontinuiranog elementa opisuju se inače diferencijalnim jednadžbama, ili ako pričamo o jednom elementu, tipično je to jedna diferencijalna jednadžba. Statičke karakteristike mogu biti dane analitički ili u grafičkom ili čak tabličnom obliku, to ćemo danas vidjeti na primjeru. I ako imamo matematički opis sustava, dakle statičku odnosno dinamičku karakteristiku, možemo i nacrtati blokovsku schemu. To je dakle schema vrlo slična onoj funkcijskoj koju smo vidjeli zadnji put, koja na pregledan način predočava matematički model sustava. Idemo odmah na primjer da ne bi vam ovo sve ostalo jako apstraktno, pa ćemo uzeti za taj primjer jedan sustav automatizacije, odnosno element u sustavu automatizacije, to je regulacijski ventil. I pojednostavljena diferencijalna jednadžba tog elementa bi bila ova. Imamo a puta dy od t po dt plus y od t jednako b puta drugi koren iz u od t. Pri tome su ovi a i b konstantni parametri elementa, a ovaj ostatak, znači y, smo prošli put definirali kao izlaznu veličinu našeg elementa ili sustava, a u je ulazna veličina tog elementa. Što bi to bilo, recimo, kod ventila kao elementa automatizacije? Znači, izlazna veličina bi mogao biti, recimo, protok na izlazu tog ventila, a ulazna veličina bi mogao biti pod ovim drugim korijenom i tipično ulazni tlak na ventilu, odnosno tipično se iskazuje kao razlika tlakova na ulazu i izlazu ventila. Uz ono što smo radili prošli put, dakle, pokušat ćemo odgovoriti i na sljedeća pitanja. To je odrediti i nacrtati statičku karakteristiku elementa,
nacrtati blokovsku schemu elementa, objasniti da li je element linearan ili nelinearan, te stacionaran ili nestacionaran. I to ćemo sad napraviti na ploči, pa ću otvoriti i whiteboard ovdje. Ovo sve vidite, sve ok za sada što pokazujem. Vidimo. Ok. Pokušat ću onda i podijeliti s obzirom da imam dosta širok ekran. Da vidite paralelno jedno i drugo. Pa ajmo ostaviti s lijeve strane, a prezentaciju pokušati samo izaći iz prezentacijskog moda. Pa ćemo sad pokušati ponovo. Evo, sad vidimo oba dvoje, pa možemo onda ovdje pisati. Inače, ne znam kako se vama to vidi, jel presitno ili je u redu ovako podijeljen ekran? U redu. U redu. Dobro, evo, pokušat ćemo onda tu dati rješenje. Za početak ja ću ovu diferencijalnu jednadžbu prepisati. Znači imamo a dy od t od dt plus b plus y od t jednako b drugi korijen iz u od t. Za početak odrediti i nacrtati statičku karakteristiku elementa. To nam je ovaj zadatak broj 1. I moramo prvo dakle definirati što bi to bila statička karakteristika elementa. Dakle, inače, kad pričamo da je nešto statičko, to znači da se ne mijenja, a u kontekstu regulacijskih sustava statički uvjeti su oni u kojima nema zapravo promjene procesnih veličina. Odnosno, promatrat ćemo takozvano stacionarno stanje sustava, ako je ulazna veličina recimo konstantnog iznosa, onda je tipično izlazna veličina konstantnog iznosa. Dakle, ako je nekakav ulazni tlak ventila konstantan, onda će se na izlazu ventila uz, recimo ovdje nismo otvor ventila spominjali kao drugu moguću ulaznu veličinu, ali recimo da je i taj dio konstantan, znači da je izlazni protok ventila također bi trebao biti konstantan. A matematički to zapravo se može povezati sa diferencijalnom jednadžbom na način da kažemo da su sve derivacije u diferencijalnoj jednadžbi jednake nuli. Dakle, ja ću ovdje kratko naznačiti sve d po dt, ovako ću naznačiti da teži u nulu. Zašto je to tako? Ako su procesne veličine poput recimo izlaza y i ulaza u konstantne, onda su sve derivacije u diferencijalnoj jednadžbi jednake nuli, jer je derivacija konstante jednaka nuli. I to vam je znači uvjet za određivanje statičke karakteristike. Dakle, kad postavite diferencijalnu jednadžbu, odnosno derivacije u diferencijalnoj jednadžbi na nulu, onda možemo pričati o statičkoj karakteristici sustava. I čime će to rezultirati? Dodatni još korak koji ću ovdje napraviti je da ću, kad ovo uvrstimo, znači da je nula, derivacija y je nula, ostaće samo ovaj y od t, međutim, s obzirom da znamo da je sad to konstantna veličina u nekim uvjetima, ja ću je napisati nakon toga velikim slovom. I to vam je općenito praksa, znači da veličine koje se ne mijenjaju označavamo velikim slovima, a promjenjive veličine, poput evo, ovdje u diferencijalnoj jednadžbi, pišu se malim slovima i naznači se ovisnost o vremenu. Ponekad se ovaj od t izostavlja jer se podrazumijeva ukoliko smo malim slovima zapisivali te veličine. Tako da bi ovdje bilo y jednako, ovdje nemam više derivacija, pa ću prepisati ovaj parametar b i puta, dakle drugi korijen iz, umjesto u od t ćemo napisati veliki u. Evo,
I ovo tu bi sad bila statička karakteristika našeg elementa, odnosno regulacijskog ventila ako pričamo o njemu u ovom primjeru. Ovo tu konkretno što smo zaokružili bi bio analitički izraz za statičku karakteristiku, a nama se ovdje traži u zadatku da nacrtamo statičku karakteristiku tog elementa. Kako to možemo napraviti? Pa jednostavno iz ovog analitičkog prikaza možemo jednostavno funkciju prikazati i grafički. Funkciju imamo drugi korijen kao takvu, za koje ulaze, odnosno za koje vrijednosti u možemo zapravo definirati ovu funkciju drugog korijena. Ili općenito za koje vrijednosti je definirana funkcija drugi veća ili od nula. Bravo, znači može li biti jednako nula? Ne. Zašto ne? Korijen iz nula bi koliko bilo? Može, tako. Znači i nula je također unutra. Prema tome možemo ovdje skicirati standardni dijagram koji ste navikli do sada. Dakle, abscis na os, ali ćemo na nju staviti u i na ordinatnu os ćemo staviti y. Dalje, kako ćemo doći do ove tu funkcije? Znači, ili sad primjenjujete znanje iz matematike, pa imate onaj graf toka funkcije itd. Mi ćemo ovdje se poslužiti najjednostavnijim mogućim načinom. Znamo kako izgleda otprilike ta funkcija drugog korijena, ali ću ja ovdje, evo, za najjednostavniji slučaj ćemo naznačiti da ima nekoliko vrijednosti i znamo da je drugi korijen iz 1, recimo konkretno jednako 1, jo? I pomnoženo sa ovim parametrom b, ovdje ću općenito napisati b. Dalje, znači isto tako znamo ovu vrijednost korijen iz 4, to je 2, je li tako? Pa puta b dobit ćemo vrijednost 2b ovdje, je li tako? To bi bila druga točka u karakteristici. A isto tako iz funkcije drugi korijen znamo kako ona, kakav ima tijek, pa ću ovdje jednostavno skicirati samo kako bi to moralo ići. Dakle, znamo da ta funkcija cijelo vrijeme raste, ali da se cijelo vrijeme taj rast usporava. Ili u prijevodu, znači ako pričamo o derivacijama, kad bi povukli derivaciju funkcije u drugi korijen, onda bi dobili, znači kako se šećemo iz točke u točku po ovoj abscisnoj osi, odnosno po grafu funkcije, da nagib tangente u tim točkama stalno opada. Odnosno derivacija je 1 kroz 2 druga korijena iz u puta ovaj tu koeficijent, odnosno parametar b. Dakle, to je tu prikazana statička karakteristika, znači ima takav oblik i možemo li sad odgovoriti na ovo treće pitanje, da li ovaj element linearan ili nelinearan? Nelinearan. Dakle, nelinearan jer vidimo da je statička karakteristika tog elementa nelinearna, odnosno nije pravac koji prolazi kroz ishodište. To smo znači zadnji put komentirali. Rekli smo isto tako da možemo primijeniti onu definiciju, odnosno princip superpozicije. Pa ako vrijedi princip superpozicije, sustav je linearan. Ovdje se, bi se dobilo da to ne vrijedi kad bi išli matematički to obraditi, ali s obzirom da smo već skicirali statičku karakteristiku, možemo dati taj odgovor. Dakle, samo u slučaju da je statička karakteristika pravac koji prolazi ishodištem, mogli bi reći da je taj element linearan. Dalje nacrtat ćemo blokovsku schemu ovog elementa. Znači, da vidimo što bi to uopće značilo. Za crtanje blokovske scheme moramo krenuti od ove diferencijalne jednadžbe gore. E sad, možda se sjećate, imali ste predmet u drugom semestru MATLAB, barem velika većina vas, ima vas tu i dio studenata koji to niste slušali još možda, prijelaznici i tako dalje, to ćete možda slušati onda idući semestar.
Vi koji jeste slušali, jer se možda sjećate kako se bilo koja diferencijalna jednadžba pretvara u Simulinku, u nekakvu schemu koju možete iskoristiti da riješite ovu diferencijalnu jednadžbu koristeći Simulink. Laplasovim razvojem. Nisam vas dobro čuo. Laplasovim razvojem ste rekli to ili nešto drugo? Da, da, to sam rekao. Ne, kad bi na ovo išli primijeniti Laplasovu transformaciju, zapali bi na ovom dijelu kod drugog korijena. Ne možete znači ovo prebaciti u Laplasovo područje, jer se Laplasova transformacija ne može primijeniti na ovu tu funkciju. To je linearni operator, vidjet ćemo to na kraju. Dakle, tu bi stvari vam zaštekale. Ali izravno, bilo koju diferencijalnu jednadžbu mi možemo pretvoriti u model koji je pogodan za rješavanje u Simulinku, odnosno prije toga općenitu blokovsku schemu tog elementa ili sustava možemo napraviti. Evo, da vas podsjetim, znači od diferencijalne jednadžbe gledate koji je član sa najvišom derivacijom. Mi ovdje imamo diferencijalnu jednadžbu prvog reda, dakle to je najviša derivacija. I iz te diferencijalne jednadžbe vam je cilj izraziti tu najvišu derivaciju. To je prvi korak. I sad kako se to radi? Znači čemu bi bilo jednako u ovom našem primjeru dy od t po dt? Dakle, ova y moramo prebaciti onda desno, jel tako? Imamo još ovo dijeljenje sa a. Kad prebacimo desno, promijenit će preznak, pa ćemo dobiti minus 1 kroz a puta y od t. Tako. I ovdje s desne strane će ostati cijeli ovaj tu član i morat ćemo ga podijeliti sa a. Pa će biti plus b kroz a puta drugi korijen iz u od t. Znači, ništa posebno pametno nismo napravili, međutim, prilagodili smo si malo diferencijalnu jednadžbu da nam bude to lakše pretvoriti u blokovsku schemu. Dakle, kako se sad radi? Kreće se od ovog tu dijela koji smo prilagodili, znači od najviše derivacije, i ja ću ovdje ovako naznačiti dy od dt, skraćeno, ispustio sam ovdje od t. Kako mogu iz derivacije doći do samog y? Stavit ću tu jedan element koji će na izlazu dati čisti y. Koji to element onda mora biti? Evo, unutra sam upisao simbol, to je integrator. Tako, znači kad integriram dy po dt, dobijem y. I sad jednostavno gledam čemu je jednaka ta derivacija, to je ovo što piše na desnoj strani. Znači s ove strane lijevo imamo član minus 1 kroz a puta y i plus neki b kroz a puta drugi korijen iz u. Dakle, to je suma dva elementa, dva člana. Znači na ovom prvom mjestu ću povezati sa y kojeg imamo na ovoj strani. Znači taj y množi element 1, odnosno ovaj parametar 1 kroz a, to bi bilo ovo, znači y puta 1 kroz a, znači ovo tu, i još minus preznak. Taj minus možete ubaciti recimo ili u sumator, što se najčešće radi na takav način, ili ovdje možete dodati minus preznak u ovaj blok, ali onda bi tu bio plus. I s druge strane imamo ovaj b kroz a puta drugi korijen iz u, dakle to ide s plusom u sumator, pa ćemo tu dodati dakle pravokutnik u koji ćemo upisati iznos b kroz a, s plusom ćemo ga dovesti u sumator, i taj dio množi drugi korijen iz ulaza. Znači treba će nam i funkcija drugog korijena. Ja ću sad ovdje staviti umjesto običnog pravokutnika dvostruki pravokutnik. Zašto? Zato što je ova funkcija drugog korijena nelinearna funkcija. I onda je jedna od konvencija da u blokovskim shemama te nelinearne funkcije
pišemo u dvostruke pravokutnike. Na taj način ih razlikujemo od ovih elemenata ili blokova koji su linearni. Znači, množenje s nekim parametrom, s nekom konstantom, s obzirom da su i a i b konstante i onda je ovaj omjer također konstantan. Dakle, to su linearni elementi i pišemo ih sa običnim jednostrukim pravokutnikom, isto tako i operator integriranja i deriviranja, zadnji put smo rekli da su linearni, također ih pišemo sa onda jednim, odnosno jednostrukim pravokutnikom. Ok, znači ovo bi bila blokovska schema tog elementa. Nisam samo naznačio ovdje što je ulaz, ulaz je u, dakle to će biti ova veličina. Recite, je li vam jasan ovaj dio sada, znači kako se formira blokovska schema? Znači, startamo uvijek od ove najviše derivacije, neovisno o tome koja je to derivacija. Ako je tu bila recimo druga ili treća derivacija, trebali bi ovdje nanizati dva ili tri integratora. Na taj način bi postepeno dobili, ako bi bila druga derivacija, najprije prvu derivaciju i nakon još jednog serijskog integratora bi dobili y. I onda bi ostatak posložili na ovom sumatoru prema ovome što piše u, sa desne strane diferencijalne jednadžbe. Ok. Četvrto pitanje je da li je ovaj element stacionaran ili nestacionaran. Se sjeća neko kako smo definirali stacionarnost elementa? Imalo je veze s parametrima, pa ćemo ponoviti. Znači, neki element automatizacije je stacionaran ukoliko ima sve parametre koji se ne mijenjaju s vremenom. A u ovom tu zadatku je rečeno da su a i b konstantni parametri elementa. Prema tome, ovaj element je onda stacionaran. Primjer nestacionarnih sustava smo rekli, recimo raketa koja tokom leta gubi gorivo, troši gorivo, ja? I onda joj se iz tog razloga smanjuje masa. Pa je onda masa, recimo, parametar koji ovisi o vremenu i stoga je takav sustav nestacionaran. Ili, recimo, letjelica na različitim visinama gdje je različita gustoća zraka, ima onda neke, znači modelira se s nekim parametrima koji onda ovise o visini leta. Pa de facto onda ovise i o vremenu, jer letjelica, znači, obično mijenja visinu leta da dođe od početne do krajnje točke. Znači, nema sigurno parametre koji su neovisni o vremenu. I tako dalje. Još smo spominjali primjer, recimo, elektromotornih pogona u nekim proizvodnim procesima koji, recimo, imaju promjenjivi moment inercije, a to su, recimo, sustavi namatanja nekih folija u procesu proizvodnje ili bilo kakvih, znači to mogu biti ili folije ili nekakva užad koja se namata na rotor i tako dalje, znači slični primjer. Ok, znači odgovorili smo sad na sva četiri pitanja, možemo recimo ovu blokovsku schemu također upisati i u Simulink, dakle otvorit ću ovdje sad i MATLAB. Tu imam start page za Simulink. Znači, ovo je verzija MATLAB-a 2023a, čini mi se. Nije bitno koja je verzija, znači sve što nama treba je, zapravo koju god verziju imate je ok. Koristimo osnovne stvari što se tiče Simulinka, ali vi kao studenti imate mogućnost preuzimanja s MATLAB-ove stranice najnovije verzije, znači to je u ovom trenutku, čini mi se, upravo 2023. Pa ću onda staviti ovdje s desne strane i taj novi model, prazni. Krenut ćemo, znači kako smo krenuli crtati ovu blokovsku schemu. Dakle, dvostruki klik i krenemo ovdje pisati int, znači integrator. I to vam je najbrži način kako da dođete do ovih blokova. Početni uvjet integratora
staviti na nulu ili to jednostavno preskočite. Svaki od ovih blokova se može naknadno konfigurirati. Malo ću ovo povećati da bolje vidite. Pa ovdje treba nam sumator, opet dvostruki klik, sum napišete. Ovdje možete promijeniti predznak. Znači, da sad ovdje ne pišem, recimo kliknut ću na sam blok pa ću dvostruki klik na njega i recimo ovaj drugi predznak ću promijeniti u minus. Inače morate kompletnu listu predznaka unijeti u onom prvom izborniku koji vam se otvori kad ubacite taj blok. Što se tiče ovih množenja s konstantom, to su blokovi gain u MATLABu, dakle a i n gain. I ovdje ću upisati znači 1 kroz a, s tim da taj a nemamo definiran. Trebam zarotirati blok da bi ga mogao ovdje pozicionirati na izlaz integratora. Znači, ako nemate definiran ovaj parametar, vidite kako se crveni ovaj tu blok, to je znak da nešto nije definirano. Za sad ću to zanemariti, ovdje ću upisati još jedan gain i unutra ćemo upisati b kroz a, što je ovaj tu blok. Spojit ćemo ga ovdje. Znači imate funkciju još drugi koren koju treba ubaciti, pa sqrt možete upisati. Ta sqrt funkcija također se može prilagoditi, znači možete tražiti u postavkama, znači da je to običan sqrt, takozvani signed, to je s predznakom. Ako to odaberete, onda ako vam je pod korijenom negativna vrijednost, onda će on to izračunati na izlazu kao da je pozitivna, međutim rezultatu će dodijeliti negativan predznak. A ovaj tu rsqrt, znači možete koristiti ako očekujete isključivo, R je kao reverse, jedan kroz drugi koren, vidite pomoć ovdje gore u simbolu samog pravokutnika, odnosno elementa. Nije dvostruki pravokutnik kao što smo mi tu radili, ali u Simulinku nažalost ne prate se sve te konvencije, tako da ćemo taj dio preživjeti. I ovdje na ulazu, znači obično ulazne veličine, će nam biti takozvane skokovite funkcije, ali za sad ćemo to ostaviti ovako sa strane, pa ćemo to dovršiti nešto kasnije. Dakle, nastavljamo na ovaj tu dio prezentacije. Znači, ovaj dio smo odradili. Jel imate možda neko pitanje prije nego nastavimo dalje? Ako nema, onda ćemo prijeći na ovaj dio koji se odnosi na linearizaciju nelinearnih karakteristika. O čemu se to radi? Dakle, s obzirom da imamo ovaj tu drugi korijen kao nelinearnu funkciju, a rekli smo na prošlom predavanju da ukoliko baratamo sa nelinearnim karakteristikama, onda je pristup automatizaciji najčešće takav da aproksimiramo te nelinearne karakteristike nekim linearnim elementima. Matematički gledano vam se to svodi na aproksimaciju nelinearne karakteristike prvim članom razvoja u Taylorov red. Koliko ste to slušali na matematici, ne znam, znam da jeste sigurno imali u programu, ali obično se kratko prođe kroz to pa vam ne ostane baš u najboljem sjećanju po mom iskustvu, pa ćemo ukratko objasniti što to znači. Dakle, uvjeti za razvoj bilo koje funkcije u Taylorov red je da je ta karakteristika jednoznačna i derivabilna. Naša funkcija, drugi koren, kako smo je ovdje skicirali, je upravo takva. Derivabilna nije jedino u nuli, jer tu imamo jedan dio funkcije koji je, nije prekid, ali ima dio koji nije derivabilan zato što se ne mijenja glatko, odnosno kontinuirano. Znači, derivaciju ne možete izračunati ukoliko imate nekakav nagli prijelaz, jer nije moguće povući tangentu u toj točki na jednoznačan način. Dakle, to je prvi uvjet matematički, a drugo je ono što je jako važno, da se ulazna veličina malo mijenja oko stacionarne vrijednosti ili, zvat ćemo to kasnije, radna točka.
Znači, uvod T kao naš ulaz u ovom slučaju bi to bio nekakav tlak, ili ako smo, da smo drugačije prikazali element, mogao je biti i otvor ventila. Znači, ako malo mijenjamo tu neku radnu točku sustava, onda se ta karakteristika uglavnom može aproksimirati pravcem u okolini radne točke. A to vam je ova tu funkcija, y je y0 plus, znači, derivacija funkcije u točki, odnosno toj stacionarnoj vrijednosti ili radnoj točki, puta u minus u0. Dakle, to je ništa drugo nego jednadžba pravca, znači delta y, ako značimo promjenu y minus y0, y0 bi vam recimo za radnu točku u je 1 bio jednak b. To ćemo izračunati u nastavku. Dakle, za ovu tu radnu točku nagib pravca je ovakav. I mi u okolini te radne točke možemo ovu cijelu funkciju prikazati pravcem. I to je ovo tu, delta y jednako k puta delta u. Znači, ako bi koordinatni sustav za delte prebacili u radnu točku, onda bi dobili da je tu novi koordinatni sustav, znači sa nagibom pravca k, linearna funkcija. To je ovo, to piše desno, k je znači derivacija funkcije u radnoj točki. I grafički je to ovako prikazano, znači ovaj dvostruki pravokutnik je kompletna nelinearna funkcija, znači to bi bio za primjer neki drugi y u, znači nelinearna funkcija, ova krivulja koja se vidi, i u radnoj točki ili u nekoj stacionarnoj točki u 0, y 0, povučemo neki novi koordinatni sustav delta u delta y i aproksimiramo u toj okolini, znači ovog novog ishodišta koordinatnog sustava, cijelu funkciju pravcem. I tu se vidi da je ta aproksimacija ovako na skici dobra ako ne idemo puno dalje od te radne točke. I onda na taj način aproksimiramo nelinearnu funkciju sa ovim linearnim blokom u kojeg upisujemo vrijednost k, koji predstavlja derivaciju funkcije u ovoj točki, odnosno nagib tangente u toj točki. A ulaz bloka je pak delta u, znači promjena u minus u nula, znači odstupanje od radne točke, i na izlazu je delta y, odnosno y minus y nula, odstupanje izlaza od svoje radne točke. I to je sva mudrolija, znači konkretno za ovu našu, naš primjer linearizacije, znači ako uzmemo da su parametri a jednako 2 i b jednako 1, što možemo definirati u radnom prostoru recimo MATLAB-a, pa idemo odmah to ubaciti, znači a je jednako 2, b je jednako 1, ili to čak možete staviti unutar neke skripte, ako tu skriptu planirate upotrijebiti više puta, pa onda pokrenete naredbu edit upravo tu skriptu. Onda ćemo opet ovako na pola staviti. Kažemo da je a jednako 2, b je jednako 1. Skripta se snimi u isti radni prostor. Dakle, s MATLAB-om će vam trebati malo vremena da se podsjetite ukoliko ste zaboravili. Reći ćemo da je ovo predavanje 2 skripta, recimo. I, znači, sad kad bi ovo tu išli pokrenuti simulaciju, onda bi ovo tu crveno nestalo pod uvjetom da ovo pokrenemo, ali već smo upisali i u radni prostor, tako da to je u redu. Dalje, znači, idemo vidjeti što nam još treba. Kaže da lineariziramo ovaj sustav u okolini radne točke određene najprije su 0 i 1, dakle to je ova radna točka, i u 0 i 4, dakle to su ove dvije radne točke koje smo već prethodno izračunali. Dakle, idemo prvo riješiti ovo u 0 jednako 1, čemu će biti jednako y0, odnosno statička karakteristika ili naša radna točka. To je ovo tu, znači b puta drugi korijen iz
SQL, te od u nula. Ja. Koliko će to ispast u ovom našem primjeru? S obzirom da je u nula 1, ovo je 1, b je 1, y 0 je također jednako 1. Ja, da vidite još u radnom prostoru. Matlaba, y 0 je 1 i u 0 je 1. Tu su ovi parametri koji su se dobili automatski kad smo ovu skriptu izvršili. Ok, idemo dalje. Znači, vratimo se ovdje na zadatak. Nacrtati blokovsku schemu koja će omogućiti usporedbu lineariziranog i nelinearnog modela. Dakle, šta mi možemo napraviti vezano za linearizaciju i što je to što nama zapravo smeta ovdje u nelinearnoj diferencijalnoj jednadžbi? Smeta nam isključivo ova funkcija drugi korijen. Dakle, nju ćemo aproksimirati, dakle, nagibom, konstantnim nagibom k, odnosno pravcem u radnoj točki. Znači, koji je nagib tog pravca i kako tu funkciju korijen iz u ćemo onda aproksimirati? Znači, ako kažemo da je nelinearna funkcija f od t jednako drugi korijen iz u od t, derivacija te funkcije je čemu jednaka? 1 kroz 2 druga korijena iz u od t, je li tako? I s obzirom da se tu radi o složenoj funkciji, još bi trebalo derivirati ovu ovdje funkciju u od t. Međutim, nama to ne znači ništa, trebamo odrediti nagib samo ovog pravca u radnoj točki. Znači, nas zanima kolika je derivacija funkcije u radnoj točki određenoj sa u 0 jednako 1. No? I onda to znači da je f derivirano u točki 1, no? Odnosno, tu sam ovu derivaciju po vremenu još iskazao, što je tako malo nespretno. Zapravo, ono što ja želim sad napraviti je derivirati ovu funkciju ne po vremenu, nego u statičkim uvjetima, to ne ovisi o vremenu. Tu vam je malo matematički triki to za opisati. Ovo zapravo deriviram. Deriviramo y po u. Deriviram statičku karakteristiku jer nju želim zapravo aproksimirati pravcem koji je u toj radnoj točki tangenta. Tako da ja ovdje mogu pisati od u nula zapravo. Ovdje bi trebalo pisati f od u od t de facto. To je moja funkcija. Znači f derivirano od u nula bilo jednako 1 kroz 2 korijena iz u nula i puta ovo tu što će ispast konstanta, znači kad je u od t u pitanju, znači nećemo sad komplicirati stvari, nego ćemo derivirati gore ovu statičku karakteristiku i dobit ćemo da je to jednako 1 kroz 2 puta korijen iz 1, odnosno nagib tangente u onoj našoj radnoj točki će biti jedna polovina, odnosno sasvim općenito koeficijent smjera našeg pravca u nekoj radnoj točki bi bio ovaj tu. Znači ovo je naš k prema prethodnom slajdu koji smo imali ovdje. Znači ovaj tu. I umjesto znači ovog ovdje gore, mi sad jednostavno možemo pisati k puta delta u. Zašto delta? Zato što moramo još izmaknuti ovaj koordinatni sustav u tu radnu točku. Dakle, kako bi glasila diferencijalna jednadžba? Ako se vratimo ovdje, znači ovaj dio nismo trebali ništa mijenjati, to ostaje isto, imamo a puta dy od dt plus y od t je jednako b, taj ne smijemo zaboraviti, puta k i puta ovaj delta u. S tim da uz delta u ovdje moram dodati i delta za y. Taj dio je također jako važan kad prepisujete, jer ovaj ću dio izbrisati.
napravim malo mjesta. Znači, d delta y i ovdje imamo plus delta y od t. Znači, na taj način ovaj tu linearni model ili linearizirani model zapravo vrijedi samo u okolini radne točke, odnosno promatramo samo promjene oko radne točke. Znači, za ovaj u 0 je 1, imamo jednostavno da je taj k jednako 1 polovina, dobili smo neki dodatni koeficijent i ovo možemo sad usporediti da vidimo kako je rješenje ove diferencijalne jednadžbe nelinarne u odnosu na ovu lineariziranu i da vidimo koliko tu pogrešku radimo. Ovaj tu proračun k ću ubaciti također u našu skriptu. Znači, k je jednako 1 kroz 2, ili u zagradi ćemo staviti u nazivnik 2 puta sqrt od u 0. Ako sad ovo izvrtimo, dobit ćete u radnom prostoru da je taj k jednako 0,5, odnosno 1 polovina, u slučaju da je u 0 jednako 1. Ok, kad to imamo, možemo Simulink također vratiti. Evo ovdje. Znači, sad kad znamo kakva nam je radna točka, ja ću vam ovdje sad uvesti blok koji se zove step. Znači, iz palete Simulink Sources reći ćemo da je step time, ajmo pustiti za sad, je nebitno, neka initial i final value bude 1, step time obično smo na 0 stavljali. Znači, u trenutku 0 imamo skok na vrijednost 1, jer nam simulacija često starta od vremena 0. To se može namisliti u postavkama simulacije. Ajmo snimiti i ovaj model. Predavanje 2 model. I ovdje na izlazu smo stavljali da vidimo kakav je odziv, nekakav osciloskop. Dakle, scope. I na, možete i broj portova staviti, znači možemo na isti osciloskop staviti recimo i odziv ovog dole lineariziranog modela, kad ga posložimo ovako. I recimo odziv ovog nelinearnog na, za tu radnu točku ako pokrenete ovu simulaciju. Trebao bi u konačnici završiti na vrijednosti y0 jednako 1, koju smo također proračunali. E, to se vidi, znači još malo bi trebalo pustiti. Ovo je takozvana prijelazna pojava i u stacionarno stanje, dakle, potrebno je preko 10 sekundi da dosegne se ta vrijednost izlaza 1. Ok, i sad ovaj tu linearizirani model, da vidimo za što ta usporedba zapravo vrijedi. Imamo sve praktički isto, znači izrazimo ovaj d delta y po dt, dakle bit će nam potreban integrator ovdje, početni uvjet neka je 0, stavit ću sve na isti način kao što smo gore posložili, 1 kroz a sa minusom i ovaj delta y ide na desnu stranu, dakle identično imamo kao ovaj gore dio. Ajmo ovo tu sve kopirati pa ćete vidjeti. Dakle, desni klik kopiram dio modela. Znači, ovdje imamo 1 kroz a sa minusom, jel? To je ovaj dio kad prebacimo na desnu stranu, a b puta k puta delta u ostane desno. Znači, ovdje i kroz a još dobijete b puta k umjesto onog bloka još dodatno koji smo gore imali, koji je drugi kore. Mogu proširiti da se sve vidi. Evo. Međutim, što je sad ovdje na izlazu? Tu više nije y, nego je delta y. Ja ću ga ovako nazvat, ne mogu ovdje specijalne znakove unijeti. Delta y, isto tako ovdje na ulazu je delta u. I na to treba paziti. Šta to znači? Ako mi ovdje gore imamo u kao ulaz, a tu gore imamo
izlaz, y. Onda da bi mogli uspoređivati ova dva odziva, moramo jednostavno ovdje dovoditi samo promjene oko radne točke. Kako ćemo to napraviti? Čemu je jednak delta u? On je jednak u minus radna točka, ali tako, to je u nula. Na tome ovdje stavimo još jedan sumator i stavit ćemo, recimo, ako ovo zarotiramo malo drugačije, dakle, možemo reći plus minus, pa onda ova vertikalna linija, na primjer, znači gore sa plusom ćemo imati u, ovo će onda biti delta u, i ovdje, znači, ćemo oduzeti konstantnu vrijednost iznosa kojeg, znači u nula, to je ono što smo pospremili u našoj skripti. Dakle, to je radna točka našeg sustava, delta u, a na izlazu, što bi trebalo napraviti s ovim delta y, da možemo usporediti s ovim y gore, pa isto tako dodati sumator, samo što sad ovaj delta y treba zbrojiti sa, ajmo ovako napraviti, znači, ćemo prema gore i ovaj znak vertikalne linije ćemo staviti na kraj. Dakle, tu spajamo delta y i ovdje nam također treba konstanta, ali y0. Znači, zbroj y0 i delta y daje ukupni y lineariziran. Ili ako gledate obrnuto, delta y bi bilo jednako, kao i ovdje gore, y minus y0. To je potpuno ista jednak. I to je to. Znači, jedini problem koji imamo je sad, a koliki je iznos delta u koji smo doveli sad u ovaj tu blok. Jel neko to vidi? Snimimo model za svaki slučaj. Znači, trenutni delta u je određen zapravo s ovim gore u, samo se oduzima u nula, tako. A mi smo trenutno ovdje sa vrijednosti 1 skočili na vrijednost 1, dakle, nemamo nikakvu promjenu. Pa ćemo ovdje, recimo, u trenutku 20 sekundi promijeniti vrijednost sa 1 na 1,1. Dakle, to je 10% promjena ulazne veličine. I onda ćemo promatrati što se događa na izlazu i komentirati ove rezultate. Dakle, pogledajte sad ovaj tu dio, znači žuti odziv ovaj gore, a plavi je odziv ovog lineariziranog modela. Znači, prvo što primjećujemo je da simulacija traje 10 sekundi, a mi smo u 20. sekundi dali nekakvu promjenu. Znači, ništa ne vidimo, trebamo prilagoditi našu simulaciju. Recimo da ukupno vrijeme stavimo na 40 sekundi. I evo, to je, znači, ako ovdje uključimo autoscale, znači ovaj prvi dio simulacije se odnosi na dovođenje našeg sustava u radnu točku. Dakle, potrebno je neko vrijeme da se sustav taj ustabili, znači da uđe u radnu točku. I nakon toga vidimo da su i žuti i plavi odziv vrlo, vrlo blizu jedan drugom. Znači, možete zoomirati i za ove promjene cirka 10% oko radne točke se vidi da linearizirani model poprilično dobro prati te promjene. Znači, to je poanta linearizacije. Tu vidimo malo grbave ove odzive. To se može riješiti u postavkama simulacije tako da namjestite broj točaka. Znači, u 40 sekundi mi bi trebali imati, i općenito vam to vrijedi, dakle, barem 10.000 točaka po simulaciji da dobijete lijepe glatke odzive. Dakle, ukupno vrijeme 40 pomnožite sa 10 na minus četvrtu. I to se upisuje u parametar simulacije koji se zove max step size. Dakle, 40 puta 10 na minus četvrtu, to je ova notacija 40 e minus 4.
Ako to napravite i ako ponovimo simulaciju, vidjet ćete da će ovi odzivi sad biti glatki. Dakle, ako ovo se simulira ponovo, ali ako zoomirate ovaj dio, nema više onih grba, odnosno imamo lijepe, glatke odzive. I u mjerilu kojem god uzmete, ali ista je stvar. Ok. Znači, vidimo da je linearizirani model, znači u toj radnoj točki, dosta dobro popratio ovaj nelinarni i vidimo da je ova aproksimacija zadovoljavajuća. Dakle, primijetite samo da smo napravili 10% promjenu. Idemo dalje sa zadacima. Je li ima nekih pitanja možda za sad? Znači, prošli smo cijeli ovaj zadatak sa linearizacijom u radnoj točki U0 jednako 1. Znači, tu nam je nelinarna, odnosno gore nelinarna, ovo linearizirana diferencijalna jednadžba, a u skripti smo napravili proračun koliki taj k mora biti za neku drugu radnu točku. To nam je ovo. Što je sad potrebno za drugu radnu točku? Jednostavno, upišemo tu radnu točku i ovo ponovimo. Izračunat će se novi izlaz koji treba biti i novi koeficijent smjera našeg pravca, odnosno koeficijent linearizacije. Prije toga ću vam samo još pokazati u ovoj radnoj točki što se događa ukoliko promjena ovog ulaza nije baš mala. Jer smo rekli da je uvjet da ovo dobro radi da budu male promjene oko radne točke. Biće vam zadatak 50% recimo promjena, to bi bilo u ovom primjeru 1,5. Znači, ako stavimo veću promjenu i pokrenemo simulaciju, autoscale, dakle vidimo da su za veću promjenu i nastala veća odstupanja u odzivu. Znači, više nije idealno preklapanje, nego ovaj tu plavi odziv linearnog našeg modela počinje ići preko ovog stvarnog stanja. Znači, dolazi do malo većeg odstupanja i veće pogreške aproksimacije. U praksi vam čak ni ovakve promjene i odstupanja nisu problematične ukoliko se taj model koristi za sintezu parametara regulatora. Ono što je važno kod sinteze je da ovaj nagib, kad promjena nastupi, da je on dobro pogođen. A on zapravo je u velikoj većini slučajeva i za veće promjene ok. Dakle, vidite da je ovdje ova tangenta kad ju povučete, da zapravo dosta dobro u početku prati, odnosno preklapaju se žuta i plava linija. Tako da za potrebe sinteze regulacijskog kruga čak i ove veće promjene nisu problematične, odnosno regulator koji projektirate će zapravo u velikoj većini slučajeva dobro odraditi posao čak i kad se rade veće promjene ovih ulaznih signala, odnosno kad idemo malo više od inicijalne radne točke. No, naravno, to treba testirati za svaki sustav posebno. Ono što uvijek vam treba ostati u vidu je da općenito te promjene oko radne točke moraju biti male da bi aproksimacija bila dobra. Evo, idemo napraviti još i ovaj drugi primjer kad je U0 jednako 4. Pokrenemo ponovo cijelu skriptu. Sve je spremno, dakle, isti je model, samo ponovimo simulaciju. I ovdje vidimo da ipak nešto nije prošlo kako spada. Znači, sad imamo dolazak do radne točke, ali ovdje smo dobili neko odstupanje, samo da vidimo šta još nije usklađeno. Znači, U0 je 4, Y0 je, znači, to je nova radna točka. Ona se iz nekog razloga nije izračunala ispravno, samo da vidimo. Još jedan da se ovo pokrene. I što smo ovdje dobili? Znači, K novi se izračunao, to je u redu. U0 je 4, Y0 je 2. Dakle, ovdje trebamo dobiti dvojku kao rezultat.
se i dalje dobiva ista simulacija. Neko vidi što je krivo. Znači, jasno je da ulaz nismo podesili. Ja sam tu stavio jedinicu umjesto da sam stavio varijablu koju cijelo vrijeme imamo u skript. Ja? Ako hoćemo 10% promjenu, onda ćemo napisati 1,1 puta u 0. I to je dakle ista priča. Znači, kad je u 0,1, brojevi su identični, ali sad kako smo u 0 promijenili, ponovimo simulaciju, sad bi stvar trebala biti ista. Dakle, evo, to je ispravan odziv. Znači, tu imamo dvojku sad u radnoj točki. Dakle, sustav najprije dovodimo u tu radnu točku, koja je sada 2, a nakon toga za 10% promjenu u toj novoj radnoj točki opet imamo poprilično dobro poklapanje linearnog i nelinearnog odziva, odnosno tu ako dignemo na 50% promjenu, sličan efekt će biti da će doći do većeg odstupanja u samom odzivu od ove radne točke. Evo, ovo ćete proći sve na prvoj laboratorijskoj vježbi, idući tjedan, pa ću sad u ovom trenu reći da još nisam pustio da se prijavite u grupe iz razloga što upisi još nisu, nažalost, gotovi. Znači, imamo dosta velikih tu problema sa upisom trenutno, ali ovaj tjedan bi se to trebalo još riješiti, pa ću pričekati vjerojatno petak da spustim da se upišete. I najvjerojatnije u ovoj prvoj sad rundi kad pustim grupe, neće biti one grupe ponedjeljkom, jedino za slučaj da vas bude još dodatno prijavljenih da se popuni ta grupa, onda ću ju odmah i pustiti, ali najvjerojatnije ćete se u grupe petkom za sad samo prijaviti, tako da budite spremni u taj petak onda na brzu reakciju kad ja objavim da odmah krenete sa prijavama u grupe da to popuni. U međuvremenu, ja se nadam da ćemo sutra u referadi uspjeti barem jedan dio novih vas upisati, tako da dobijete i pristupne podatke konačno i da možemo normalno onda raditi dalje. Dobro, jedno još pitanje za vas. Kako bi mogli osigurati u ovom primjeru da se odmah na početku simulacije sustav već nalazi u radnoj točki? Dakle, ono što se vidi na ovom plavom odzivu da je, ajmo reći, linearni model već u radnoj točki. To je osnovni preduvjet. To smo osigurali tako da smo ovdje već dodali tu radnu točku na izlaz našeg sustava. E sad, ovaj nelinearni, kako bi on mogao startati također od radne točke? Jel imate ideju? Dakle, y je tu, a on vam je pak vezan za izlaz ovog integratora. Šta bi bila ideja? Što znači initial condition kod integratora? Početni uvjet, ali tako? Ako unutra upišemo našu radnu točku koja je y0 i pokrenemo simulaciju, pogledajte što se dobije. Dakle, ovaj plavi i žuti su sad međusobno prekriveni, odnosno nama se prvih 20 sekundi simulacije i nelinarni i linarni model nalaze u predviđenoj radnoj točki, određene su 0,4 i odnosno y0 jednako 2. To znači, da li ćete u nelinarnom modelu simulirati da je on već u radnoj točki ili ne, to ovisi o potrebama, ali evo, znate da se onda kroz integratore, odnosno njihova početna stanja, može namjestiti početna točka simulacije. Ok, vratit ću se sad na prezentaciju. Ako imate nekih pitanja, slobodno se uključite. Ovaj dio smo obavili. I simulaciju u MATLABu smo obavili. Sad ću se malo povećati da se ovo bolje vidi. Pitanja nema. Prošli smo kroz ovaj prvi dio, znači statičke karakteristike. Vidjeli smo znači, na koji način ih opisati, znači to su bile one metode analitički, grafički. Nismo jedino tablično to prikazali, ali znate da uzmete malo više parova točaka i smjestite ih u tablicu, to je ista priča.
A sad prelazimo na dinamička svojstva. Ako uzmemo stacionarne, linearne, kontinuirane elemente, dakle to je ovo što smo do sad i razmatrali. Dakle, za projektiranje, odnosno sintezu regulacijskih sustava, bavit ćemo se upravo tom vrstom sustava. Znači, dovoljno nam je poznavati nešto od ovog tu što je napisano. Diferencijalnu jednadžbu, prijelaznu funkciju, prijenosnu funkciju ili frekvencijsku karakteristiku. Ako poznajete bilo što od ovoga, vi zapravo imate jednoznačan opis tog sustava, odnosno njegovih dinamičkih svojstava. I da bi mi istraživali to dinamičko ponašanje sustava, i to se ovdje misli na istraživanje sustava u praksi, dakle, možemo koristiti takozvane standardne ulazne funkcije. Pobudimo sustav nekim od ovih funkcija, snimimo njegov odziv i onda zaključimo o kakvom se sustavu radi. Mi smo u ovom primjeru ventila pobudili naš sustav sa skokovitom funkcijom. Dakle, onaj step koji smo stavili na ulaz nije baš bio jedinični skok jer smo radili promjenu sa 1 na 1,1 recimo u nekom primjeru. Međutim, jedinični skok ćemo definirati nešto kasnije i to je jedan od standardnih ulaznih funkcija ili jedna od standardnih ulaznih funkcija koju koristimo u automatici općenito. Koristi se još i teoretski ova jedinična impulsna ili delta Dirakova funkcija, delta od t, međutim ona nema toliku praktičnu važnost kao što ima ova jedinična skokovita funkcija. Imamo još i uzlaznu funkciju, te sinusnu funkciju koja se isto koriste. Uzlazna ako imate potrebu da sustav slijedi nekakvu veličinu, dakle slijedni sustavi kad su u pitanju, i sinusne funkcije također su nekad potrebne. Radili ste na elektrotehnici, recimo izmjenične sustave, pa ste tamo radili fazore, a sinusna funkcija se inače u automatici koristi kad je potrebno zadovoljiti, znači uz slijednost, znači ako imate slijedne sustave, ako je potrebno još malo bolje osigurati slijeđenje, odnosno preciznije slijeđenje nekakvih veličina. Međutim, mi to nećemo u ovom predmetu koristiti, mi ćemo se baviti u velikoj većini slučajeva ovom jediničnom skokovitom funkcijom ili općenito skokovitom. Bit će nam važno prepoznati kako će naš sustav reagirati kad mu skokovito promijenimo ulaz. Ajmo najprije vidjeti ove funkcije, kako izgledaju, kako su opisane i kako se nazivaju odzivi na takve funkcije. Znači, prvo, ako promatrate odziv sustava na jedinični impuls delta, onda pričamo o impulsnoj prijelaznoj funkciji ili težinskoj funkciji, ona se označava sa g od t. Ako pak gledamo odziv na jediničnu skokovitu funkciju, onda govorimo o prijelaznoj funkciji h od t. Dakle, jedna i druge su prijelazna funkcija jer se njima definira takozvana prijelazna pojava. To je što smo vidjeli u primjeru malo prije, eksponencijalno smo od nule dolazili do radne točke. Znači, prijelazna, kad kažemo samo prijelazna, to je odziv na skokovitu funkciju i to je jediničnu skokovitu funkciju, a jedinična impulsna funkcija, odziv na to imamo impulsnom prijelaznom funkcijom ili kraće težinskom funkcijom. Ako imamo ove tu odzive, bilo koji od njih, onda mi zapravo imamo sve informacije o sustavu i možemo izračunati odziv na bilo koju drugu ulaznu funkciju. Što je ova jedinična impulsna delta funkcija? Znači, ona je jednaka nuli svuda osim u ishodištu, a tamo pak poprima beskonačnu vrijednost. I onda se matematički ovako to zapisuje. Znači, delta od t je nula za t različite od nula, odnosno beskonačno za t jednako nula. Dodatno svojstvo koje ima je da je površina ispod tog impulsa jednaka jedinici. Matematički zapisano, integral od minus epsilon do epsilon, gdje je epsilon veći od nule, delta od t dt je jednako 1. Dakle, kraće, površina ispod impulsa je jednaka jedinici. Kako to izgleda grafički? Evo, tu imate tri primjera. Ovo prvo pod A bi bio taj simbolički prikaz, jer ne možete taj beskonačni impuls nikako grafički prikazati, pa se tu stavlja strelica, a tu se još eventualno naznači beskonačan iznos.
A u principu podeblja se ova linija i ova tu gore. I samo morate još matematički naznačiti onaj integral da je površina ispod impulsa jednaka 1. Pa ako hoćete neku aproksimaciju, recimo pod B imate pravokutni impuls koji je širok delta t, znači imate minus recimo neko vrijeme pa do plus to neko vrijeme ukupno širina delta t, onda visina impulsa mora biti 1 kroz delta t. Tako da površinu pravokutnika kad izračunate da ispadne jednaka 1. Ili treća aproksimacija pod C, to vam je takozvano eksponencijalno zvono, ono također ima svojstvo, to vam je analitički izraz, kad izračunate integral od minus beskonačno do plus beskonačno, on ispadne točno jednak jedinici. Ovaj dole integral je takozvani konvolucijski. Neću tu puno se zadržavati, znači ta delta funkcija ako ju pridružite sa ovako nekim primjerom druge funkcije, ona vam zapravo ima svojstvo da zapravo vadi vrijednost te funkcije u nekakvim diskretnim trenucima i neću vas više time opterećivati, na ovom predmetu se ovim nećemo baviti. Ovo služi, ima jako dobra svojstva kasnije kad radite takozvanu diskretizaciju signala, odnosno kad prelazite iz kontinuiranog u diskretno područje u cilju izrade regulatora koji se mogu implementirati na mikroračunalo, mikrokontroler ili općenito neko digitalno računalo da bi mogli upravljati tim sustavom. Mi se na ovom predmetu time nećemo baviti, pa onda kasnije nećemo više imati potrebe se vraćati na takve prikaze. Dalje imamo jediničnu skokovitu funkciju koju smo već malo prije vidjeli u primjeru. Znači, jedinični skok je definiran kao skok sa vrijednosti 0 na vrijednost 1 u trenutku 0. Pa se onda matematički zapisuje ovako. S od t, to je oznaka, jednak je 0 za t manji od 0, odnosno 1 za t veći ili jednako 0. I znači neku vrstu skoka ćemo mi zapravo na ovom predmetu kasnije često koristiti i to će nam biti standardna ulazna funkcija. Jasno vam je zašto impulsna funkcija ne može biti u praksi toliko dobra kao jedinični skok. Jednostavno zato što bi trebali da vjerno aproksimiramo taj impuls imati na raspolaganju na izlazu jako veliku vrijednost, što u praksi je jako teško realizirati jer mi u praksi baratamo sa najčešće u današnje vrijeme sa računalima koja na svom izlazu mogu dati nekakve standardne industrijske vrijednosti plus minus recimo 10 volti, 5 volti, znači 0 do 5, 0 do 3,3 itd. Dakle, imamo neki ograničeni raspon signala s kojim baratamo i onda nam je vrlo teško implementirati jedan impuls koji bi trebao imati jako visoku vrijednost. No, kažem, s obzirom da je dovoljno poznavati bilo koju od one četiri ulazne funkcije, mi smo se zapravo u mogućnosti koncentrirati na skokovite funkcije i iz njih sve izvući što nam je potrebno. Kad smo definirali impulsnu, dakle jediničnu i jediničnu skokovitu funkciju, zapravo se može iz matematičkih izraza zaključiti da one međusobno jedna od drugoj ovise, odnosno mogu se međusobno prikazati kao integral, odnosno derivacija, ovisi koji smjer uzmete. Znači, integral od delta funkcije zapravo se dobije da je jednak jediničnom skoku. Zašto znamo da integral delte od minus beskonačno do plus beskonačno je jednak 1? Znači, ako obuhvatite ishodište koordinatnog sustava, površina ispod impulsa je 1. A ako gledate bilo koji drugi interval, kad računate površinu, sve lijevo od nule ćete dobiti nulu, sve desno od nule, ako ne obuhvatite samo ishodište, opet je nula. Čim obuhvatite ishodište, znači za vrijeme veće ili jednako nuli, dobit ćete zapravo da je površina ispod impulsa 1. A znamo da je S od T upravo ta definicija, znači za vrijeme veće ili jednako od nula, iznos te funkcije je jednak 1. Dakle, površina ispod delta impulsa, a za manje od nula je jednak nuli. No? Tako da, ovo tu je, kad gledate, samo grafički jasno samo po sebi,
A s druge strane, ako derivirate jedinični skok, dakle, derivacija od nule s lijeve strane je nula jer je to konstanta, derivacija je jedinica s desne strane opet nula jer je to konstanta, međutim, jedini problem imate na prijelazu iz nule u jedinicu gdje je beskonačan nagib, pa je tangenta u nuli zapravo beskonačna, odnosno derivacija je beskonačna i zapravo jedino mjesto gdje imate broj različit od nula u smislu derivacije skoka je nula i to onda jednostavno iznosi delta, znači imamo definiciju i s jedne i s druge strane, znači u smislu integrala, odnosno derivacije ovisi u smjeru u kojem gledate. Znači s od t i delta od t su međusobno matematički povezane preko integrala, odnosno derivacije. Dalje, znači ako gledamo odzive sustava na jediničnu impulsnu funkciju, znači tamo smo definirali onaj g od t kao impulsnu prijelaznu funkciju ili težinsku funkciju, a ako gledamo skicu tog odziva, ona se naziva impulsna prijelazna karakteristika. A ovdje opet je ponovljeno da je analitički izraz impulsna prijelazna ili težinska funkcija, dakle g od t. Dakle, kad skicirate taj odziv, onda je to karakteristika, a kad ju označavate analitički, onda to nazivamo funkcijom. Isto tako vam vrijedi za prijelaznu karakteristiku, vremenska promjena izlaza, izazvana djelovanjem jedinične skokovite promjene ulaza, S u T. Znači, analitički izraz smo već označili sa H od T. I kao što smo imali vezu između jediničnog skoka i jediničnog impulsa, tako vam je identična veza između impulsne prijelazne, odnosno težinske, i prijelazne funkcije sustava. Dakle, ili derivacija ili integral ovisi o smjeru kojem gledate. To je ovo tu. Nećemo dalje oko toga se zamarati. Znači, ove sve stvari, ove odnose o kojima smo sad razgovarali, to vam se pojavljuje na ishodu broj 1 u nekakvim kratkim pitanjima i odgovorima, pa ovo mi je korisno naučiti. Ono što će nam zapravo stalno trebati je ovaj pojam prijenosne funkcije. Znači, što se tiče ovih analitičkih izraza za prijelazne funkcije, one se mogu izračunati, dakle, matematički za pojedine klase sustava, primjere za to ćemo vam pokazati kroz vježbe, ali mi ćemo zapravo u praksi vrlo često baratati samo prijenosnim funkcijama i naučit ćemo zapravo, kao što u matematici ste napamet naučili tablicu množenja, mi ćemo naučiti kako se za pojedine klase prijenosnih funkcija ponaša naš izlaz kad na njega narinete skokovitu promjenu ulaza. I za te klase sustava ćemo već od idućeg tjedna polako početi to učiti i kroz nekoliko tjedana će vam to zapravo biti jasno. Neovisno o kojem tipu sustava se radi, ukoliko mu poznajete prijenosnu funkciju, vi ćete zapravo biti u stanju odgonetnuti kako će se taj sustav ponašati kad na njega narinete nekakvu skokovitu promjenu ulaznog signala. Iz tog razloga, ova definicija nam je izuzetno važna na predmetu. Prijenosna funkcija predstavlja omjer izlazne veličine u donjem ili Laplasovom području, y od s, i ulazne veličine u donjem području u od s uz početne uvjete jednake nuli. Vidjeli smo što su početni uvjeti malo prije, dakle ovdje je zahtjev da su oni jednaki nuli. I označava se ta prijenosna funkcija sa g od s jednaka je y od s kroz u od s. Dakle, ovo je sad Laplasovo područje, treba će nam Laplasova transformacija. I recimo obrnuto, ako vi imate poznatu prijenosnu funkciju, i ako znate ulaznu veličinu u taj sustav, onda možete jednostavno izračunati izlaznu veličinu tog sustava. Prijenosne funkcije su algebarski zapravo zapisi, algebarski izrazi, cijeli ovaj tu izraz bi onda bio algebarski. Dakle, u Laplasovoj domeni nemate problem rješavanja diferencijalnih jednadžbi, međutim, jednom kad izračunate y od s u Laplasovom području, ako hoćete dobiti analitički izraz za, recimo, prijelaznu funkciju, morate ga vratiti natrag u vremensko područje. I za to se koristi takozvana inverzna Laplasova transformacija.
ovo je tu nekakav izraz, ovaj lijepi L je oznaka za Laplaceovu transformaciju, na minus prvu je inverzna Laplaceova transformacija i recimo na nekim primjerima se ovo može kratko pokazati na vježbama. Nije nama cilj ovdje koristiti matematiku i trenirati matematiku, nego pokazati općenito kako se koriste ovi tu alati. Što se tiče same Laplaceove transformacije, moramo reći što je to. To je ništa drugo nego jedna matematička transformacija koja jednostavno se obično u automatici promatra za vremena veća od nule, jer smatramo da je za sva vremena manja od nule sustav u stanju mirovanja, odnosno matematički gledano funkcije su jednake nuli kad je t manje od nula. I u tom slučaju se koristi takozvana jednostrana Laplaceova transformacija u kojem je donja granica ovog definicijskog integrala jednaka nuli, a gornja granica je beskonačna. A sam integral uz funkciju f od t ima dodatak e na minus st dt. Ovaj s se definira kao, to je zapravo Laplaceov operator ili kompleksna frekvencija, dakle ona se manifestira u tom donjem području kao kompleksni broj koji ima svoj realni dio alfa i imaginarni dio omega i u principu kasnije nam služi, odnosno u tom kompleksnom području, dakle možemo analizirati polove i nule te prijenosne funkcije koje smo malo prije definirali i iz toga možemo zaključivati o sustavu i vezano za stabilnost i još neke druge karakteristike. Dakle, dio po dio ćemo to na ovom predmetu naučiti. Ne je nužno naravno sve, ali one osnovne stvari koje će nam trebati za potrebe ovog predmeta, u konačnici je to analiza i sinteza jednostavnih regulacijskih sustava. Ovaj tu integral isto tako mi nećemo koristiti, nećemo rješavati, ali recimo postoje gotove tablice Laplacovih transformacija gdje su izračunate vrijednosti za tipične funkcije, dakle jedinični impuls kad izračunate Laplaceovu transformaciju dobijete da je to jednako 1, za jedinični skok imate da je to 1 kroz s, uzlazna funkcija kao jedna od isto standardnih testnih funkcija koju nismo posebno obrađivali ovdje je 1 kroz s na kvadrat, i tako dalje. Recimo pod brojem 5 vam se često pojavljuje takozvana eksponencijalna funkcija u vremenskom području. Ona u Laplaceovom području je predstavljena sa 1 kroz s plus a, gdje je ovaj a vrsta prigušenja, ajmo to tako reći, odnosno određuje brzinu prigušenja ove eksponencijale. I recimo 7 imate vrlo slični zapis, samo gotovo identična funkcija, ali drugačije je zapisan ovaj parametar a je sad u nazivniku i onda imate sličan, ali malo drugačiji zapis ovog istog prigušenja u Laplaceovom području. Uglavnom, mi ćemo te tablice primjenjivati na nekoliko kratkih primjera, nećemo vas time opterećivati, odnosno nećete imati zahtjev da iz prijenosne funkcije analitičkim putem dolazite do prijelaznih funkcija, odnosno analitičkih izraza za odzive. A isto tako, znači ovdje vam imate tablicu sa svojstvima Laplaceove transformacije u kojoj je samo ideja pokazati da je to linearni operator i ovdje za primjer imate recimo kako se derivacija preslikava u Laplaceovom području. Znači deriviranje u vremenskom području odgovara množenju sa s u Laplaceovom. Tu imate i oduzimanje početnog uvjeta f u nuli. Međutim, kad mi radimo s prijenosnim funkcijama, rekli smo zapravo da su početni uvjeti po definiciji jednaki nuli. Pa onda ovaj dio zapravo otpada i mi ćemo onako kolokvijalno govoriti da nam je deriviranje u vremenskom području ekvivalentno množenju sa s u Laplaceovom području. Tu primijetite, druga derivacija je množenje sa s kvadrat, nta derivacija je množenje sa s na ntu. Isto tako imate integriranje u vremenskom području, to je dijeljenje sa s, odnosno dvostruki enterostruki integral dijeljenje sa s kvadrat, odnosno s na entu. Ove početne uvjete i za više derivacije također zanemarujemo, oni će također biti jednaki nulu.
svojstva linearnosti, dakle to je ovaj prvi dio, prošli put smo to komentirali kad je neka funkcija ili operator linearan, znači Laplaceov operator jest linearan i to ovaj, je dovoljno za zapamtiti, nećemo to posebno analizirati. Imamo neke korisne teoreme prigušenja vremenskog pomaka, isto tako nećemo ih posebno često koristiti jer se nećemo baviti ovim proračunima. Međutim, ovdje ću naglasiti teorem o početnoj i konačnoj vrijednosti koji je koristan za izračun stacionarnih stanja nekih sustava, dakle izlazne veličine u stacionarnom stanju. Ako mi poznajemo prijenosnu funkciju i hoćemo izračunati koliki će biti iznos izlaza u radnoj točki, onda jednostavno to je matematički zapis kad vrijeme ide. Ovo je za početnu vrijednost, znači to nije povezano s radnom točkom, nego početnim trenutkom. Znači za slučaj da to nije nula, imamo i takvih situacija. Znači kad vrijeme ide u nulu, onda vam u Laplaceovom području S teži u beskonačno u ovim limesima i svugdje se dodaje množenje sa S da bi dobili ovu krajnju vrijednost. Konačna vrijednost, znači to je ono što je za radnu točku povezano, kad na ulaz dovedete neki iznos skoka, promatrate koliko će vrijednost biti na izlazu kad se istitra prijelazna pojava, odnosno kad uđemo u stacionarno stanje. To je matematički kad vrijeme ode u beskonačno, a u Laplaceovom području je to ekvivalentno kad S ide u nulu. I to će biti na jednom primjeru, na drugoj vježbi, to ćete vidjeti teorem o konačnoj vrijednosti na dijelu, kako se pomoću njega može izračunati iznos neke izlazne veličine sustava u stacionarnom stanju. Što se tiče inverzne Laplaceove transformacije, postoji isto tako jedan lijepi integral koji možete koristiti za rješavanje, koji uz to što imamo integral još ima i rješavanje u kompleksnom području. Dakle, bez brige nećemo ovo koristiti. Ideja je zapravo koristiti one iste tablice transformacija. Znači, nakon što f od s izračunamo, ideja će biti rastaviti na parcijalne razlomke i onda primijeniti svojstvo linearnosti i pojedinačno svaki taj komad koji ste rastavili na parcijalne razlomke prebaciti u vremensko područje. Još jedanput, to se radi o istoj ovoj tablici. Dakle, vi ćete kad primjenjujete inverznu Laplaceovu transformaciju imati komade s desne strane i onda ćete ih prebacivati jednostavno korištenjem ovih ekvivalentnih vrijednosti u vremenskom području i nećete morati primijeniti nikakve integrale za to. Znači, na provjerama ishoda učenja vas ovo ne tražimo i onako, nego ćemo vam samo pokazati kako to funkcionira kroz nastavu, ali će vas se pitati recimo za neke primjere, kasnije ćemo to još obrađivati, kako izgleda odziv nekog tipičnog sustava prvog reda, imat ćemo nekoliko varijanti sustava prvog reda, obrađivat ćemo sustave drugog reda i vi ćete jednostavno prepoznati na temelju parametara i oblika prijenosne funkcije kako bi taj odziv trebao izgledati. Znači, to ćemo malo provježbati i u principu na jedan ubrzani način ćete dobiti osjećaj za bilo koju vrstu sustava, dakle električni, mehanički sustav, elektromehanički, bez obzira o kojem tipu sustava radi, uvijek će se za njega u smislu dinamičkih svojstava izračunati prijenosna funkcija. Jednom kad ste izračunali prijenosnu funkciju, dakle isti je, potpuno identičan je postupak određivanja odziva, neovisno o tipu sustava, i jednom kad to naučite, primjenjivo je na bilo koju klasu sustava. Evo, to je to što se tiče ovih osnovnih stvari. Prezentacija je ovime završena. Je li imate sad za kraj nekakvih pitanja? Nemojte da vas ovaj dio demotivira, preplaši, jer je to malo bilo matematike u pozadini. Svakako ovo pročitajte, preporučam ovo drugo poglavlje knjige kao što je ovdje navedeno. A primjere, znači ove Laplaceove, inverzne Laplaceove transformacije imate u ovom prilogu 9.1, te ćete još proći kroz auditorne vježbe. Evo, slušam, slobodno se uključite s pitanjima.
Ako nema, onda ćemo za danas završiti. Dakle, podsjećam samo na ono što sam prošli put isticao na ovom dijelu nastave i koji nije bio snimljen, pa evo ponovit ću sad kad jesmo snimili. Dakle, iz tjedna u tjedan imate snimljene ove sve materijale. Danas sam se ja odlučio na ovu varijantu interaktivnu, iako vidim jel, da potpuno je zapravo svejedno da li vam snimim unaprijed materijale ili to odradimo na ovaj način. Pa ću za iduće termine također donijeti odluku pred sam kraj. Za ovaj put nisam jednostavno imao vremena sve to unaprijed snimiti. Znači, neovisno o tome kako radimo, na svakom terminu ćete imati priliku za postavljati pitanja i naravno individualne konzultacije također se možete javiti. Eto, ako daljih pitanja nema, hvala vam na pažnji za danas i srdačan pozdrav. Do idućeg druženja. Doviđenja. Hvala. Doviđenja. Doviđenja.